Oko plinara i plinskog biznisa razgovaramo s našim današnjim gostom, Davorom Nađijem, predsjednikom Fokusa. Gospodin Nađij, dobar dan i dobrodošli u program Z1 televiziju. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Prvo smo imali tihu najavu prodaje gradske plinare Opskrba Hrvatskoj elektroprivredi, a sada izgleda kako se prodaje i gradska plinara Zagreb sa svojom, kao što smo i u prilogu čuli, razgranatom infrastrukturom, vrijednom imovinom, i to se sve prodaje za 700 milijuna kuna. Što kod takvih poslova možemo reći i da nisu neki novci. Pa da, dakle, tu govorimo, prvo postavlja se pitanje zašto se sada uvela uopće u priču prodaje infrastrukture. Dakle, ja sam već ranije, još tijekom kampanje, govorio da se grad Zagreb baš ne treba baviti svim poslovima, međutim, infrastruktura, to jest vlasništvo infrastrukture, to je ipak bitno čije je. Dakle, u ovom trenutku mi imamo dva poduzeća gradska, jedno je u financijskim problemima, drugo nije, da pače to drugo ima jako mnogo jako vrijedne imovine. Ja bih rekao znatno više od ovih 700 milijuna kuna koje se spominje, i sada će se to prepustiti zapravo na upravljanje HDZ-u ako se dakle razvije sve u ovom smjeru kako je najavljeno. To nešto stvarno, tako nešto nije bilo najavljivano u kampanji. Dakle, kada se gradonačelnik Tomašević, dok je još bio kandidat, stalno je govorio da sve ono što grad može obavljati, da će to grad obavljati, pa vidjeli smo to i u ovom prilogu. Međutim, evo, sada će izuzetno vrijednu gradsku imovinu prepustiti u ruke na upravljanje HDZ-u. A zašto mislite, zašto on tako olako prelazi preko gradske plinare? Pa smatram da se tu radi o dvije stvari. Dakle, prva stvar je ono što sam još u kampanji najavljivao. Grad Zagreb će jako puno koštati dok se gospodin Tomašević nauči upravljati tako velikim sustavom. Dakle, građani grada Zagreba su izabrali na čelu grada jednu osobu koja nije imala prije upravljačkog iskustva. I dok se on snašao, zapravo plinar je nagomilala velike gubitke i lako moguće da je sada HEP ucijenio grad Zagreb zapravo da ne želi preuzeti samo gubitaški biznis, nego da želi u paketu preuzeti imovinu. Pretpostavljam da je to ono što je do ovoga vodilo, no kažem da je na početku gradonačelnik i njegov tim, da su na početku odmah poduzeli sve potrebne korake. Mislim da je ta šteta za građane mogla biti manja. Još uvijek može biti manja, ali vrijeme je da se gradonačelnik pozabavi rashodovnom stranom proračuna, i onda grad Zagreb, dakle, bi mogao doći u situaciju da ne mora prodavati ova poduzeća. Da, ovo je dakle čisto nesnalaženje u situaciji. A plinari sad prijete i tužbe zbog tri puta većih cijena plina koje je GPZ Opskrba dostavljao svojim korisnicima. Plinaru i odgovorne osobe su kasno, ali ipak jesu se našle pod udarom HERA-e, Hrvatske energetske regulatorne agencije, koja diže prekršajnu prijavu, a tu je i 500 obrtnika koji bi mogli također ići u tužbu zbog te greške plinare. Pa da, dakle, ukoliko je gradska plinara jednostrano mijenjala cijene, ispostavljala veće fakture, dakle, ako to ugovorom nije bilo moguće, naravno da je to nešto gdje će posljedično nekom sudskom odlukom se ta šteta njihovim potrošačima morati nadoknaditi. Ja sad u te ugovore nemam uvid, pa ne mogu tvrditi da li se o kakvim ugovorima se tu radi, no izgledno je da će takav biti rezultat. Tu trebam naglasiti da će na kraju to u svakom slučaju platiti porezni obveznici tu štetu. Dakle, sad je samo pitanje da li će to platiti samo porezni obveznici grada Zagreba, ukoliko ostane plinara u vlasništvu grada Zagreba, ili porezni obveznici cijele Hrvatske, uključujući opet i glavninom grada Zagreba, ako to pređe u vlasništvo HEP-a. Dakle, to je jedan gubitak koji neće nestati. Dakle, to i dalje ostaje ili u gradskom ili u državnom vlasništvu, a takve gubitke uvijek, nažalost, saniramo mi porezni obveznici. Da, jasno. Hrvatska udruga poslodavaca je pokušala dogovoriti sastanak sa gradonačelnikom Tomaševićem, ali izgleda da se on ipak nije odvio. Cijenu plina, kao što ste i sami rekli, plaćaju upravo ti privatnici i obrtnici. Jel na taj način on bježi od te teme? Mislite da će se suočiti u dogledno vrijeme?
Dakle, gospodin Tomašević bježi više od manje od svake teme koja je vezana uz gospodarstvo. Imali smo nedavno prilike vidjeti iz udruge Glas poduzetnika da su pozivali gradonačelnika, dakle, da ih primi na sastanak vezano za problematiku sa terasama ugostiteljskih objekata i ostalo, i tu temu izbjegavao. Dakle, kad god se javi neki problem vezano za gospodarstvo, pretpostavljam da zbog nesnalaženja u takvim temama gradonačelnik koji jednostavnije mu je tražiti izlaz u smjeru da se time ne mora baviti, nego da stvarno pristupi rješavanju takvih problema. Cijela ta situacija je nekako i dotakla SDP i možemo reći posvađala koalicijske partnere. Mislite da tu može doći do nekakve krize vlasti? Smatram da može. Nisam siguran da li će to biti već sada tako, ali s vremenom kako će mandat prolaziti, mislim da će takvih situacija biti sve više, jer ipak treba imati na umu da i SDP, pretpostavljam, se želi osjećati kao ravnopravni partner koji se nešto pita, a ovdje barem ja ovako sa strane nemam dojam da je to tako, i čisto sumnjam, a vidimo to iz njihovih javnih istupa, izgleda da se oni ne slažu sa nekim potezima izvršne vlasti u gradu Zagrebu. Tako da da, zaočekivati je da će tu biti problema u koaliciji. Da li će doći do razilaženja, vidjet ćemo. No opet tu onda se postavlja i pitanje, ukoliko dođe do razilaženja, s kim će tada možemo napraviti koaliciju u gradskoj skupštini. Ako pogledamo nekako na dosta polja, možemo zapravo ima slične stavove sa HDZ-om, hoćete od obnove, gdje su praktički zajedno izglasavali izmjene svakog zakona o obnovi. Možete gledati da su najavili da će grad Zagreb prodavati državi zemljište za novu bolnicu. Dakle, sada imamo i situaciju oko plinskog biznisa, gdje zapravo možemo prepuštati gradsku imovinu HEP-u kojim upravlja praktički HDZ. Tako da postavlja se pitanje, ukoliko stvarno do problema u toj koaliciji dođe, što će to značiti za neko potencijalno preslagivanje? Svakako će to biti jedno dinamično vrijeme, vjerujem, u smislu politike. A također dolazi i do prepuštanja gradskih poduzeća sa više od 300.000 korisnika, to što ste i sami rekli, HDZ-u i HNS-u. Je li to dio nekog većeg dogovora i je li možemo tu govoriti da je to nekako da ruka ruku mije u smislu u hrvatskoj politici, kako to često biva? Teško je trenutno reći, kažem. Vidjet ćemo u kojem smjeru će to ići. Sigurno je da je zanimljivo da u nekoliko situacija već HDZ gradonačelniku Tomaševiću pruža ruku spasa, da to tako kažemo. Tako da pričekajmo malo da vidimo u kojem smjeru će se to razvit, a sigurno će prilično jasno se otvoriti karta ukoliko u jednom trenutku stvarno pukne koalicija između Možemo i SDP-a. I evo za kraj, vi ste veliki zagovornik izgradnje energane te korištenja otpada za dobivanje električne energije, takozvani waste to energy, a izgleda kako će nam s ovim cijenama plina i cijelom situacijom u gradskoj plinari uistinu i trebati. Kako komentirate zagrebačku situaciju s otpadom? Dakle, još tijekom kampanje zapravo gradonačelnik Tomašić i ja smo imali suprotne stave po pitanju energane. On je bio oštro protiv izgradnje energane u Zagrebu, ja sam bio za. On je tada govorio da je primjer modela upravljanja gospodarenja otpadom Ljubljana. Evo, Ljubljana sada kreće u izgradnju energane na otpad. Dakle, nadam se da će gradonačelnik Tomašić i dalje pratiti što Ljubljana radi i ipak usvojiti taj model, jer prema barometru konkurentnosti, dakle, na zagrebačke toplane se troši godišnje, to jest prije ovog rasta cijena energenata, se trošilo godišnje 173 milijuna kuna na fosilna goriva. Dakle, mi sa druge strane imamo trošak zbrinjavanja otpada. Dakle, mi bi zapravo mogli smanjiti trošak zbrinjavanja otpada, a uštediti na energentima za grijanje i za proizvodnju električne energije. S tim da treba naglasiti da su to sad u pitanju krajnje čiste tehnologije. Dakle, energane se nalaze u mnogim europskim velikim gradovima. Imate primjer u Danskoj, gdje na krovu energane imate park, skijalište, stijenu za penjanje. Da, ne utječe na zdravlje koliko se pokazalo. Tako je. Tako da nadam se da će se grad Zagreb okrenuti od ovih nekih loših praksi koje su do sad bile u gospodarenju otpadom
prema takvim nekim zelenim politikama, jer ipak imamo ovdje na vlasti stranku koja se voli nazivati zelenom, pa možda je vrijeme da prihvati takve politike. Jasno. Ništa, gospodine Nađi, hvala vam puno na ovom gostovanju i što ste nam evo približili ovu situaciju i mi ćemo to nastaviti pratiti. Hvala vam još jednom. Hvala vama i pozdrav gledateljima.